Za kraj imamo nekoliko minuta, možda 2, 3. Vaš komentar na predsjednika Josipovića, njegove izjave u zadnje vrijeme i njegovo ponašanje u zadnje vrijeme. Pa što se tiče same izjave, bolje govoriti možda ili ovako ponašanje, jer to može zaokupiti cijelo razdoblje njegove predsjedničke vladavine. Hrvatski narod, odnosno hrvatski birači će učiniti dobro samima sebi da gospodina Josipovića što prije skinu s vlasti. Iz nekoliko razloga. A jedan od njih je zapravo što je poticao podjele u hrvatskom narodu. Od samog početka svoga mandata. Drugi je što je na vanjsko-političkoj razini sugerirao da u Hrvatskoj još uvijek žive različite zmije desnoga predznaka. On je klevetao vlastitu zemlju, vlastitu državu kojoj je predsjednik. I treće, čin da gospodin Josipović je pokušavao na sve načine zapravo povući hrvatsku tužbu za genocid protiv Srbije. Dakle, tim činom, tim nastojanjima on je omalovažio genocidne, sam genocid, sam zločin koji je počinjen u Hrvatskoj nad hrvatskim narodom. Dok se istodobno na svim razinama zalagao za izmišljena, navodna ili koje kakva procesuiranja za, ne kažem da nije bilo zločina tijekom rata i s hrvatske strane, ali to su bili zločini u ratu, to su bili pojedinačni zločini, to nije bio organizirani zločin države. Za razliku od organiziranog zločina Jugoslavenske narodne armije i Jugoslavenske države i njezinih članica. To je ono zbog čega ga se, recimo, što vi smatrate, treba ne izabrati. Ne izabrati, apsolutno. Ali jučer, evo danas i po medijima imamo da je pisao predsjedniku Sabora Leki da se nalazimo u teškoj situaciji, da je situacija itekako ozbiljna. Sad zamislite, 4 godine kasnije, s nečim što je trebao čim je došao na vlast. Mislite da neko može nasjesti na takve priče? Pa neće nasjesti, ali on može polučiti jedan učinak na još dio biračkog tijela koje se još nije odredilo za koga će glasovati. A učinak se sastoji u tom kao on se predstavlja zastupnikom, ne znam, zastupnikom ideje o preferencijalnom glasovanju, pa to predlaže Saboru. To je jedna vrsta manevra u kojem, naravno, legitimna predsjednika Republike, u kojem traži potporu biračkog tijela, pa će on realizirati taj sustav promjenom Ustava u svom sljedećem mandatu. A rezultati prvog mandata su porazni. Sumnjam da bi, a ja bi se osobno bojao drugog mandata ovakve politike. Ne što se tiče same osobe. Riječ je ponajprije o jednoj... To je institucija. Jednoj zapravo čudnovatoj politici predsjednika države s jedne strane, a onda i čudnovatoj politici sadašnje, na kraju krajeva, postave na vlasti, poglavito kad se otvaraju pitanja ključnih, recimo, stvari kao što je rasprodaja nacionalnog blaga, poput, recimo, sada ove rasprodaje autocesta, a to vam zapravo nije ništa drugo nego skupljanje minimalnog novca da bi se pokrpale rupe u proračunu kako bi sadašnja postava na Markovu trgu od birača sebi kupila novi mandat. A ja mislim da je danas, s obzirom na gospodarsko, socijalno, kulturno stanje u Hrvatskoj državi, ljudima, govorim čisto na ovoj socijalnoj razini, previše svih onih koji trenutno obnašaju vlast na Markovu trgu. Hvala vam što ste bili gost Oluje.